Druge olimpijske igre održane su u Parizu 1900. godine. Iako se išlo na to da budu još bolje od prvih igara održanih u Ateni, ove su igre bile potpuni promašaj. Održavale su se u sklopu velike svjetske izložbe, pa su sportska natjecanja bila samo popratni događaj, te nisu privukla nikakvu medijsku pozornost. Jedne su od najdužih u povijesti suvremenih igara. Trajale su 5 mjeseci, od svibnja do listopada. Sportaši su dolazili u različitim terminima, odradili svoj sport i odlazili doma. Da ste ih pitali jesu li sudjelovali na olimpijskim igrama, oni vjerojatno sami ne bi rekli da su sudjelovali na olimpijskim igrama. A slične stvari sa građanima Pariza i zapravo cijelim ostatkom svijeta. Da ste ih pitali održavaju li se olimpijske igre u njihovom gradu, oni bi rekli ne, ili niko zapravo za to nije znao. Ni publike na ovim igrama baš i nije bilo mnogo. Možda je to i bolje, jer nisu vidjeli s kakvim su se sve nedaćama borili sportaši. Natjecanja nisu bila održavana na olimpijskom stadionu. Sva su bila održavana u takozvanoj Bolunskoj šumi u okviru Pariza, tako da recimo atletičari su trčali na livadi. Bacači kladiva često im se znalo dogoditi da kladivo zapne o granu ili o drveće okolno gdje su se održavala atletska natjecanja. Uz ove olimpijske igre vežu se i zanimljive priče. Jedna je o maratonu, na kojemu je pobjedio ni manje ni više nego pariški dostavljač kruha Michel Teto. Cijelo vrijeme natjecanja, odnosno trajanja maratona, prvi je bio, bar je tako bio uvjeren, jedan Amerikanac. I vrlo rano se odvojio od grupe, vodeće grupe, i sam je trčao zapravo cijeli maraton, uvjeren da su svi ostali natjecatelji iza njega. Međutim, kad je ušao na stadion, vidio je da nije prvi, odnosno da je već jedan natjecatelj došao ispred njega i pobjedio. Taj, malo prije spomenuti Parižanin Michel Teto. I Amerikanci su strašno protestirali protiv toga, implicirajući da je on zapravo, s obzirom da je jako dobro poznavao pariške ulice, jer je bio dostavljač kruha, znao jako dobro i prečice, jer se maraton trčao pariškim ulicama, i da je koristio to svoje poznavanje prečica i zapravo na taj način je ostvario pobjedu na toj maratonskoj ulici. U Parizu prvi put nastupaju i žene, i to u samo nekoliko sportova poput tenisa, streličarstva i golfa. Golf je, nažalost, 1908. zadnji put bio na programu olimpijskih igara. Na drugim olimpijskim igrama pojavljuje se i niz novih sportova koji se uvode na program. Po prvi put se na programu nalazi golf, koji se nalazi na olimpijskim igrama još svega 2 ili 3 puta poslije drugih olimpijskih igara i kasnije je ukinut zbog pitanja amaterizma i profesionalizma, i na olimpijskim igrama se dugo vremena nije pojavljivao golf. Slična situacija je bila sa ragbijem, koji se tada pojavio prvi puta na programu olimpijskih igara. Kriket se kao sport tada pojavio prvi i zadnji put na programu olimpijskih igara, a možda je interesantno da je tada službeni olimpijski sport i disciplina u kojoj ste mogli osvojiti olimpijsku medalju bilo i potezanje užeta. I mačevanje je bilo popularno na olimpijskim igrama u Parizu. Brončanu medalju u tome sportu osvojio je Ličanin Milan Neralić. Iako je u to vrijeme jedino mogao nastupati pod austro-ugarskom zastavom, ipak se zna da je on prvi Hrvat koji je sudjelovao na modernim olimpijskim igrama. Jednom natjecatelju nije se moglo ući u trag. Ne zna mu se čak ni ime. Britanski čamac, osmerac, kada je trebao ili prije starta utrke, njihov kormilar naprosto se nije pojavio na utrci i oni su uzeli jednog mladog gledatelja koji se tamo slučajno našao, stavili ga u čamac da on samo sjedi tamo da oni mogu nastupiti i odveslati svoju utrku. Britanci su odveslali, pobjedili na tim olimpijskim igrama, a ovaj mladi dečko, Francuz, slučajni gledatelj ili prolaznik, je izašao iz čamca kad je završila utrka i odšetao se. Tako da mi danas ne znamo tko je on, a niti on vjerojatno ne zna da je ikad sudjelovao na olimpijskim igrama, niti da je službeno osvajač olimpijske medalje. Druge olimpijske igre pamtit će se po lošoj organizaciji i lošoj posjećenosti. Nažalost, ni treće olimpijske igre u St. Louisu nisu bile mnogo bolje.